U Republici Srpskoj sutra ujutro vrijeme će biti malo do umjereno oblačno, tokom dana promjenjivo oblačno uz duže sunčane intervale, ali suvo. U noći na utorak novo jačino oblačenje sa sjeverozapada do jutra donosi kišu, duvaće slab do umjeren i promjenjiv vjetar. U našoj zemlji danas je preovladavalo pretežno oblačno vrijeme sa kišom, dnevna temperatura vazduha kretala se od 16 do 26 stepeni, sutra oblačno sa malo sunca, jutarnja temperatura od 7 do 17. 17, dnevna od 20 do 27. U utorak oblačno sa kišom, temperatura će se kretati od 15 do 22 stepena. Oblačno sa kišom i u srijedu, i sa dnevnom temperaturom od 10 do 20 stepeni. I u četvrtak oblačno sa kišom, u poslijepodnevnim časovima doći će do djelimičnog razvedravanja. Dnevna temperatura kretat će se od 11 do 20 stepeni.